Je li nam regionalna nogometna liga potrebna? Zašto nam je potrebna? Biste li voljeli gledati utakmice te lige više od utakmica Max TV prve lige? Koje bi bile koristi takve lige i može li se takva liga uopće provesti sa sigurnosnog, sportskog, komercijalnog i natjecateljskog aspekta? Gospodine Vrbanoviću, izvolite, treba li nam regionalna nogometna liga? Sa jednog sportskog stanovišta sigurno da bi svaka vrsta natjecanja na ovim prostorima koja bi imala neki efekat, dakle govorim samo sportski, bila poželjna. Međutim, ja odmah mogu reći na početku, nogomet je jedan poseban specifikum i ja siguran sam da ste potpuno svi svjesni da se oko nogometa puno drugih priča i da ja osobno mislim da ovog časa, to je možda ovako na početku moj stav, nikakva regionalna liga se ne može ovog časa igrati. Gorane, bi li više volio gledati utakmice takve lige nego utakmice Max TV prve lige? Ja vjerujem da bi to bilo zanimljivije. Međutim, u potpunosti se slažem sa Vrbom što se tiče mogućnosti uopće da takva regionalna liga postoji, to jest da se napravi. Vjerujem da je to jako teško. Predrag, koje bi bili koristi od takve lige? Plusevi i minusi, puno ih je jednih, puno ih i drugih. Načelno, slažem se da sad nije vrijeme za to. Ali to je opet prvenstveno iz ovih sigurnosnih razloga, jer, ne znam, vidio sam jedan komentar gdje je stajalo da šta će nam takva liga u kojoj će biti 1000 gledatelja i isto toliko policajaca. Gospodine Cavriću, sigurnosni aspekt je sasvim sigurno jedan od najvažnijih. Utakmice hrvatskih i srpskih, ali i hrvatskih i srpskih klubova, ali recimo utakmice čak i hrvatskih i slovenskih klubova, pa onda reprezentacija donose uvijek posebnu napetost i sasvim sigurno vaše iskustva nam mogu malo otvoriti oči što to sve zapravo znači. Moguće je provesti te utakmice i u okolnostima sadašnjim, samo je pitanje što bi to sve zahtijevalo. Po svim nekakvim procjenama, pretpostavke bi trebalo najprije stvoriti za jedno takvo natjecanje. Trebalo bi točno odrediti koji je taj organizator, na koji način će se on moći postaviti prema klubovima, kako će ti klubovi preuzeti obaveze na sebe. Gospodine Vrbanoviću, da li ovi podaci malo mijenjaju percepciju tih mega priča? Odmah ćemo dodati još jednu stvar. Nema nikakvih dvojbi. U 60. godinama, puno ranije, ta liga je zaista privlačila desetke tisuća ljudi na stadione, ali mislim da sve to moramo gledati i kroz vremensku, povijesnu, socijalnu, ekonomsku i sve ostale perspektive. Pa mislim da smo možda da smo počeli ovu raspravu sa ovim podacima, vjerojatno bi vrlo brzo završili. Naime, ovdje je apsolutno sve jasno. Činjenica je da smo godinama, zbog koje kakvih razloga, vjerojatno zbog nekih nostalgičnih, slušali komentare kako se u bivšoj Jugoslaviji igrao atraktivan nogomet, da su stadioni bili puni, da je to bila jaka liga, pa su pričali hvalospjeve drugoj ligi. Međutim, stvari, naravno, statistika je nešto što jasno, kristalno, čisto objašnjava da stvari prvo uopće nisu tako. To je pod jedan. Drugo, to famozno rivalstvo koje je postojalo uglavnom između određenih klubova i na određenim prostorima. Generalno, vidimo po prosjeku na nekim drugim utakmicama, njega to uopće nije bilo. Treće, danas je jedno potpuno drugo vrijeme. Danas imate satelite sa stotinama programa, sa stotinama izvrsnih utakmica i komoditet koji, nažalost, ni blizu nije onoga koji bi trebao biti, utječe da čovjek koji je, naravno, neopterećen možda nekakvim navijačkim strastima, sjedi u svojoj fotelji, lijepo ima pivicu, otvori si satelit i pogleda si sve utakmice. Zašto bi on išao na jednu utakmicu u kojoj sigurnost je upitna, transport mu je problematičan, 1000 policajaca čuva 1500 gledatelja. Naprosto, nogomet nije nešto što bi ga trebalo odvući tamo. Rivalstvo, nostalgija, ne znam da li bi danas neko zbog toga otišao na utakmicu. Gorane, idemo se vratiti na onaj sportski aspekt. Vidjeli smo statističke podatke i rezultate. Nije bilo nekih velikih, naravno osvojen je kup prvaka, Dinamo je osvojio kup velesanskih gradova, ali recimo to u jednom drugom vremenu. Otkud ta silna želja da se uspoređujemo i da igramo s nekim koji po rezultatima u posljednjih 20 godina su slabiji od nas? Pa dobro, ja ne znam uopće otkud želja. Pitanje je zapravo ko forsira tu priču. Jer među igračima definitivno, mislim, do nedavno mislim sam da si igrao, spomenuo u prvom odgovoru na prvo pitanje da bi bilo sportskog
Pa bilo bi zanimljivije jer, evo ja, kažem, nisam nekakav nostalgičar, ali kad razmišljam o tom vremenu i kad sam, dakle, imao prilike igrati za Osijek protiv klubova kao što su Dinamo, Hajduk u Hrvatskoj, Zvezda, Partizan, pa i nekakvi drugi, ne znam, Željo ili Sarajevo, interes je bio veći, naravno, nego što je danas kad se igra utakmica između, ne znam, Osijeka i Hrvatskog dragovoljca, da mi se niko ne uvrijedi. Predrag, zašto smo, ako vjerujem da si vidio ove rezultate, zašto smo, pogotovo mediji, toliko neskloni ili toliko prekritično možda govorimo o hrvatskom nogometu i o hrvatskoj ligi, kada se pogledaju rezultati, oni su na razini zapravo naših objektivnih mogućnosti. Čini mi se da su to neke objektivne mogućnosti hrvatskog nogometa. Zašto onda se unizuje vrijednost toga, a veliča se vrijednost nečega što je slabije od nas kroz medije? Prvo bih direktno odgovorio na ovo pitanje. Ja upravo vezano s onim što je gospodin Vrbanović govore. Ima tisuće nekakvih programa gdje gledamo različite utakmice iz različitih liga, različitih natjecanja. I ja sam isto jedan od tih koji neće pogledati utakmicu Osijeka i Hrvatskog dragovoljca, zato što sam prije toga ili večer prije toga gledao Barcelonu i Real u primjeri. Gdje mislite da bi se zapravo moglo napraviti pomake kako bi Hrvatska liga još dodatno prodisala i bila još bolja? I mislimo da što se tiče stanja sigurnosti u Hrvatskoj nogometnoj ligi i naših navijača, da mi nemamo ništa lošiju. Čak bih mogao reći da imamo i bolju situaciju od nekih zemalja u okruženju, samo možda nemamo toliko, možda svi nemaju dovoljno informacija o tome. Kada će pirotehnika i baklje zauvijek nestati sa hrvatskih stadiona? To je taj problem. Zakon to tretira kao protupravno ponašanje, propisao je zato pa relativno i visoke sankcije. Ali je problem što to nekako pored nas, pored policije koja to treba suzbijati, raditi, mislim da bi mogli još neki dati svoj doprinos. Gospodine Vrbanoviću, jesu li to normalni ciklusi u sportu da interes raste, pada, ovisno jasno i o zanimljivosti natjecanja? To što se događa Dinamu nije nešto što se nikome nije dogodilo prije toga. Ma naravno, ja sam rekao u prijašnjem izlaganju, drugo je ovo vrijeme. Drugi su ovo gledatelji, drugi su zahtjevi, drugi su prohtjevi. Danas kad odete u Europu na bilo koju utakmicu, to je ovaj prostor kao ovdje, to je uređeno kao kazalište. Danas uopće ne raspravlja se u 98%, 99% klubova u Europi o bakljama ili o pirotehnici. Kad razgovarate sa ljudima u disciplinskim odjelima UEFA, oni uopće nemaju razumijevanja za bilo kakvu priču o tome. Oni vam kažu, gospodo draga, ako ne možete napraviti reda u svojoj kući, nemojte igrati s nama. Igrajte se tamo dolje negdje, bacajte si baklje, bavite se drugim stvarima, ali kad dođete ovdje na uređeni park Prinčeva ili ako dođete na Santiago Bernabeu, kome je palo na pamet da baci baklu tamo? Međutim, jasno je, ono što je sad malo prije Goran spomenuo, jasno je bilo od samog početka i upravo sam ja član jedne takve komisije, komisije za natjecanje, na kojem je bilo tema regionalno natjecanje, na kojem su oni lijepo i jasno rekli da nikakve šanse nema da bi pobjednik bilo kakve regionalne lige mogao dobiti direktno učešće bili u Kupu UEFA ili u Ligu prvaka, pa čak su, nego su naveli i naravno primjer da bi pobjednik te regionalne lige zapravo uzimao mjesto nekome koji bi po svom redovnom natjecanju u svojoj ligi osvojio dakle, mjesto ili poziciju da može ići u kvalifikacije prvo kolo, drugo, treće ili kako već. Hvala gospodine Vrbanoviću. Evo, vrijeme nam ide kraju. Gorane, možda da prokomentiraš rezultate ove ankete. Ne, statistika me ne zanima, nije me ni u školi zanimala, užasno. I ne vjerujem joj puno. Ali kratko bih rekao, mislim da smo dobili konačan odgovor apropo regionalne lige. Dakle, potpunosti je to nemoguće. I predlažem jednu novu konferenciju za poboljšanje Hrvatske nogometne lige. U nekoj bliskoj budućnosti. Hvala lijepo, mislim da to... Ništa nije crno, bijelo, sve u nekakvih hrpu nijansi sivih. Ja mislim da bi ta liga nešto dobro donijela, barem su takve iskustva mojih vaterpolista, košarkaša, rukometaša. Iako sam 100 puta bio i u Beogradu u areni na utakmici gdje sam ono malte ne jedva živu glavu izvukao ili u Novom Sadu gdje su nam palili automobile. Tako da bi ja zaključio priču samo s tim, kad bi se to riješilo ja bih bio načelno za,
Mnogo mi treba spajati ljude, graditi mostove, ne rušiti ih, bilo koju stranu. Malo prije smo govorili o tome da je Hrvatska osma zemlja, da nam se ne isplati ići u Srbiju i Bosnu. Ne isplati nam se ni u Češku i Slovačku, jer su i oni isto tu negdje, su Srbija, Bosna i Slovenija. To je sad opet mala digresija. Ali načelno, kad bi se sredilo ovo, kad bi ljudi bili normalni, kad bi ljudi mogli doći gledati nogomet, kad bi ja otišao u Beograd pogledati utakmicu i na terazijama popiti piće i pojesti nešto dobro, neku vešalicu, ćevape, pljeskavicu, ja bi svaki dan išao u Beograd na utakmicu. Dok to nije tako, što se mene tiče, ne dolazi u obzir. Gospodine Cevriću. Pa ja ću se vratiti na sam početak. Znači, rekao sam da bi se trebao ispuniti čitav niz pretpostavki za sigurno odigravanje odvijanje ovakvog natjecanja. U sadašnjim okolnostima to je svima jasno, nama koji se stručno bavimo time, vjerojatno i nešto više, znači u sadašnjim okolnostima to nije, ne postoje takvi uvjeti. Ja mislim da mi trebamo nastaviti izgrađivati uvjete i poboljšavati uvjete kod nas, da imamo normalno natjecanje bez nereda i da idemo time naprijed. Puno vam hvala. Dame i gospodo, sat vremena je prošao, vjerujem da ste neke odgovore dobili. Vjerujem da ako će nas Hrvatska sportska konferencija sljedeće godine pozvati, da možemo pripremiti jednu temu kako pomoći i kako unaprijediti hrvatski nogomet i detektirati gdje su tu najveći problemi i potražiti eventualno odgovore na pitanja i rješenja za ta pitanja. Hvala vam na pozornosti i lijep pozdrav. I hvala svim sudionicima.